fiabe più belle ci fan compagnia, un cielo di stelle e di fantasia che non scorderemo mai. Le fiabe più belle non volano via, gustose frittelle di miele e magia che non scorderemo mai. Sono gli anni senza età dell'infanzia di mamma e papà e di ogni bambino che l'amore porterà. Fiabe, racconti nati dall'arcobaleno, sbocciati tra i colori quando non piove più, e risplende il sole lassù, nel sereno. Fiabe che fan sgranare gli occhi ai più piccini, folletti, draghi, fate, cavalieri e maestà, ai buoni sorriderà. La felici fiabe che con il dito in bocca adesso ascolterai anche tu. Orašar. Čuo sam nešto poput buke. Možda je došao gospodin Drosselmeyer da nam da neke od svojih lijepih poklona koje je napravio. Ha, što misliš? Pitam se hoće li ovamo doći nešto ranije. Fritz, Mary, Molim. Kestenjasti drveni konj, vojnik igračka, cijelo brdo darova. Hajde, Među svim tim igračkama bila je lutka neobičnog vojnika. Kakva je ovo lutka? Molim? Tako je lijepa. Ovo je Orašar, draga Mary. O, gospodine Drosselmeyer. Ovo je poklon od mene. Daj da ti pokažem. Stavi orah ovdje. Ovako. Joj, strašan je. Kako je jak ovaj orašar. Mary je jako zavoljela ovog vojnika koji je drobio orahe. Puno više, no sve ostale poklone. Daj da ja probam. Čudno izgleda. Ha, još jedan. O! Ovo je zanimljivo. Ej, Fritz, dosta. Dosta si se igrao sa mojim orašarom. Još malo. Dosta. Slabici. Što to radiš? O ne. Ova lutka ne pripada samo tebi, tako da znaš. Dragi orašare, stvarno sam žalosna. Tražit ću od gospodina Drosselmeyera da obavezno popravi tvoje ozljede. Možda je to samo moja mašta. Tiho, Mary, tiho.
kralj miševa ima osjetljive uši, kralj miševa ima osjetljive uši, brr, brr, brr. Gospodine Drosselmer, Pjevaj pjesmu, staru pjesmu. Kralj miševa ima dosadan život, kralj miševa ima dosadan život, brr, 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 bing, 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 bong, bong, bong. gospodine Drosselmer. Što se događa? Probudi se! Odmah se probudi! Rat će početi! Orašaru, što radiš? Pa društvo, situacija je ozbiljna. Borite se skupa sa mnom! Ja ću se boriti! Kucaj, razbit ću te. Evo ti ovo, i ovo, i ovo! Sad ću te pogoditi! Mary! Mary! Konačno si se probudila, Mary. Mama! Kada se probudila, Mary je ležala na krevetu u svojoj sobi. Mama, gdje su miševi? Je li Orašar spašen? Što se dogodilo? Orašar? Kakav orašar? O čemu pričaš? Tvoj prijatelj u dnevnom boravku. Ruke su ti bile jako povrijeđene na slomljeno staklo. Zar se ne sjećaš? Sjećam se toga. Bila je to strašna bitka. Orašar i ostale igračke borili su se protiv miševa. Možda si sanjala. Mama i ja smo već pospremili igračke koje su pale sa tvojih polica, pa se zato ne moraš brinuti. Ali... Ljubavi mamina, ne brini se. Iako im je Mary puno puta ispričala što se desilo prošle noći, otac i ostali joj nisu vjerovali. A onda, nakon što je prošlo par dana, Sve izgleda kao da se ništa nije dogodilo. Tko bi rekao da je sve ono bilo prošlu noć? Sve na svom mjestu.
Mary, hvala ti na pomoći. Jako to cijenim. Ali ima još nešto što moraš učiniti. Jesi li dobro, Mary? Gospodine Drosselmayer, popravili ste Orašara, hvala vam. Nije to ništa. Hvala vam. Zašto ste stali na tom satu? Zašto tada niste spasili Orašara i mene? Oprostite, gospodine Drosselmayer, sanjala je čudan san. Nema veze. Mary, znaš li priču o Orašaru i princezi Pilirepart i zloj vještici Michelinx? Ne znam, molim vas, ispričajte mi. Dobro, onda ću ti ispričati. I priča je tekla ovako. U nekom kraljevstvu živjela je prekrasna princeza koja se zvala Pilripart. Nažalost, mišja vještica koja se zvala gospođa Michelinx učinila je princezu ružnom. Strašna vještica bila je jako ljuta na kralja otkako ju je prije puno vremena izbacio s dvora. Onda je kralj, koji je bio u nevolji, pozvao urara Drosselmayera. On je bio vješt i znao je razne stvari. Drosselmayer se posavjetovao sa dvorskim astrologom, a onda je konačno otkrio način da je preobrazi u prvotni izgled. Valjalo je ružnoj princezi dati rijedak orah krakatuk, ali nije joj se moglo dati tako da ga jednostavno razreže. Mladić, koji se još nikada nije brijao niti nosio čizme, mora ga zdrobiti pred princezom, predati joj komadiće, a nakon toga odstupiti unatrag 7 koraka bez da se spotakne. Nakon 15 godina lutanja po svijetu, Drosselmayer je konačno pronašao Krakatuka i mladića. Kako je sudbina bila čudna. Osoba koja je imala Krakatuka, a koju je on tražio, bio je Drosselmayerov brat, a mladić je bio njegov sin Irija. Nakon što je vidio prekrasnog Iriju, kralj je obećao ženidbu između njega i princeze, ako je učini onakvom kakva je bila. O, kako je lijepo! Ali gospođa Michelinx je na kraju omela Iriju i on to nije uspio učiniti. Jednog dana moj sin će sa 7 kruna te pobijediti, zapamti to, Orašaru! Irija se pretvorio u vojnika Orašara. Još gore, gospođa Michelinx je bacila urok na Iriju koji je glasio ovako. Odlazi, neka netko izbaci ovog ružnog Orašara odavde. Princeza Pilrepart ne zna ništa cijeniti. Misliš, stvarno? A naravno da mislim. Ovo je kraj moje priče. Sad malo odspavaj. Dobro. Orašaru, ti si Drosselmayerov nečak Irija, jel da? Kralj Miševa protiv kojeg si se borio neki dan je sin gospođe Michelinx, je li tako? Nadam se da će ukor koji je bačen na tebe nestati.
tvoje bombone i kekse ili ću do smrti zgristi tvojeg orašara. Joj, Sljedećeg dana Mary je pripremila bombone i kekse kako joj je bilo rečeno. moj Bože. Ali te noći Daj mi lutku napravljenu od šećera, inače ću do smrti zgristi tvojeg orašara. Joj. ponovno sljedeće noći Ovog puta daj mi sve svoje slikovnice koje imaš i svilene haljinice. Ako mi to ne daš, zažalit ćeš, pogubit ću tvog orašara. Hej, Irija, što da učinim? Čak i kada mu predam slikovnice i svilene haljine, taj strašni kralj će opet zatražiti nešto drugo. Ne znam što da učinim. Nakon nekog vremena, kada više ne budem ništa imala, pogubit će i tebe i mene. Strašno. Što da učinim? Što? Mary! Ne moraš mu davati slikovnice ili haljine. Samo mi nabavi sablju. Daj mi sablju. Onu koju sam izgubio u borbi. Da ti dam sablju, Irija. nakon što je izgovorio one riječi, orašar je ostao nijem. Mary je tražila od Frica da joj donese malu sablju. Onda je ponovno došla noć. To je glas kralja miševa, tako se boji. Mary! Mary, voljela si me svim srcem, čak i kada sam bio ružni orašar. Zahvaljujući tebi, skupio sam hrabrost i mogu pobijediti kralja miševa, a mogu i poništiti urok koji je bačen na mene. Kao znak pobjede, Irija je dao Mary 7 kruna. U redu, Mary. Imam nešto prekrasno da ti pokažem. Dođi sa mnom. U redu, ide. Kako je lijepo. Sada ćemo stajati u polju punom bombona. Sve od šećera i bombona. Kako je lijepo. Skupa s Irijom, koji je opet izgledao kao prije, Mary je otputovala kraljevstvom snova, gdje je sve bilo napravljeno od slatkiša. Dobrodošao natrag, prinče! Drago nam je što si se vratio natrag, slatkiše! Dobrodošao! Irija, jesi li ti princ? Da, Stvarno si princ? Mary.
A ti si... Irija. A san? Je li to sve bio samo san? Ne. Mary, nemoj spavati tako dugo. Siđi dolje. Gospodin Drosselmayer i njegov nečak su došli. Irija je... Došao sam po tebe. Mary, hoćeš li se udati za mene? Da, hoću. Tako je Mary postala kraljica kraljevstva snova. Svatko tko vjeruje u snove i čaroliju, kao što je Mary, može bilo kada i bilo gdje doživjeti kraljevstvo snova. Naravno, također i ti. che con il dito in bocca adesso ascolterai